Ljudi, iskreno, ovaj video koji sada gledate nije bio u planu da ga dam besplatno na YouTube nego da ga stavim u jednu svoju plaćenu edukaciju koja izlazi za par mjeseci, ali onda sam odlučio ma znaš šta idem ovo podijeliti sa svojim subscriberima. Tako da, ovo će vam biti jedan od najboljih, najdetaljnijih i najbitnijih videa u životu. Informacije koje sam podijelio u ovom videu su jednostavno. Ne znam kako da ih opišem, Naj, najbolji primjeri i definitivno jedna od najbitnijih lekcija za marketing koji ćete ikad pogledati u životu. Tako da udobno se smjestite, uzmite kokice i pažljivo gledajte. Kao što naslov videa kaže, najbolji načini za prodaju digitalnih proizvoda. I sad si vi sigurno mislite: ma breki će mi otkriti ono što već i ovako znam. Ljudi vjerujte mi, ovo što ću vam otkriti u ovom videu niko vam nikad tako detaljno nije pokazao. Garantiram. Evo, ako mi nađete bolji video na ovu temu, ja ću ovaj video obrisati sa YouTube kanala. Toliko sam siguran. Prvo, par screenshota mojih nekih uplata. Ovo su sve u pitanju digitalni proizvodi, znači ako i vi ovako hoćete stalno dobivati paymente za digitalne proizvode i ako želite da vam e, Stripe stalno isplaćuje neke pare, skoro pa na dnevnoj bazi, obavezno pogledajte ovaj video do kraja. Često dobivam poruke brki kako se prodaje digitalni proizvod ili onaj tamo mi je rekao da je ovaj način najbolji, šta ti misliš o tome? Kad kažemo ovaj način, neki od načina za prodaju. Stvar je u tome da postoji bezbroj načina kako možete prodavati svoj digitalni proizvod. Ne postoji jedan najbolji način. Ako vam neki guru kaže, ma brate, moraš ovako prodavati digitalni proizvod, sve je sranje, moraš baš na ovaj način prodavati, odmah budite sigurni da taj guru sere, priča gluposti i nema pojma o čemu priča. Znači, možete ga odmah blokirati i više ga nikad ne slušati, jer to nije istina. Prije nego krenem dalje, ako niste pogledali ovaj video na mom kanalu za digitalne proizvode, obavezno ga pogledajte. Jako, jako, jako je bitan. Jako je bitan. Koji su neki od najboljih načina za prodaju digitalnih proizvoda, ako se mene pita? Idemo prvo od nekih ovako općenitih i onda ćemo kasnije doći do nekih jako, jako zanimljivih i detaljno ću vam objasniti kako funkcioniraju. Prvi način je direkt. Ja sam to nazvao direkt. Vi imate neki trafik, ili je to organic ili paid, i vi ga šaljete na neki landing page. Naprimjer, vi imate svoj YouTube channel, ljudi vas nalaze, kao što ste vi mene našli na ovom YouTube channelu. Vi odete u... U opis mog videa i vi kupite neki moj digitalni proizvod, zakažete poziv ili šta god. Znači, to je primjer tog jednog fanula, znači, odnosno jednog načina. E, recimo, da ja imam neki ebook, vi mene nađete organically, znači kroz YouTube, odete u opis mog videa i kupite moj e-book. Znači, to je jedan od načina. A drugi je tipa Paid, to može biti tipa Facebook reklame. Znači, to je jedan od načina. Ovo je odličan funnel, odnosno način za jednostavne ponude i impulsne kupnje kada je vaš digitalni proizvod relativno jeftin. I tu sam stavio neki pricing od 27 do 47 eura. Evo vam primjer tog jednog funnela sa Facebook adsima recimo da e, trafik, dobivate trafik preko Facebook ads šaljete ga na neki svoj landing page, odnosno web stranicu i ti ljudi kupuju vaš proizvod. E sad, ako je onako nešto relativno jeftino, 27 eura, e, jako se, da kažem, Neću reći lagano, nego jednostavno može napraviti da to donosi rezultate. Znači ljudi vas vide preko Facebooka i kupe to nešto jer nije previše skupo. Ali da bi vi na Facebook Adsu stavili nešto od 500 eura, 1000, 1000 i eura, to nije baš tako jednostavno. Kasnije ću doći do tih nekih drugih načina koji su bolji, ali uh, po meni ovaj, da kažem, obični način nije dobar za neke skupe stvari. Doći ćemo kasnije do, do više detalja. Naravno, treba uzeti u obzir da ste sve odradili kako treba ako prodajete cold trafficu. Ako prodajete ljudima koji nikad za vas nisu čuli, ne znaju ko ste, uh, mora sve biti odrađeno kako treba. Jer ako vi preko Facebook ads dovedete ljude na svoj landing page, i ništa ne valja Znači sve je određeno loše Ponude je loša Video, kopiji i tako dalje i tako dalje Šanse da ćete vi dobiti prodaju su nikakve Znači nema šanse E sad kad kažemo da je sve određeno kako treba, na šta mislim? Znači da je Facebook reklama određena kako treba, znači da ljudima uzme pažnju i kad ljudi dođu dalje, zainteresiraju se za to što su vidjeli na Facebook reklami, da je sve na landingu kako treba. Znači odličan VSL, odnosno prodajni video na vrhu, odličan copy, znači tekst, dokazi, znači neki testimonijali, recenzije, feedback od drugih ljudi, social proof, to je isto, dobra ponuda, Znači da to što prodajete, znači da je ponuda kako treba, jer ako vi prodajete nešto, ajmo reći, vi prodajete nešto što onako sve je to super i ono tražite nenormalno puno para za to, ljudi će to percipirat, a ovo mi nije toliko vrijedno da dam toliko para i neće kupit. Ovo sad dajem najjednostavniji mogući primjer. Znači, to je sve potrebno da pretvorite nekog tko nikad nije čuo za vas u kupca. E sad, evo vam primjer digitalnog proizvoda koji sam ja kupio prije par dana. Znači, izletio mi je Facebook ad ili Instagram ad, ne sjećam se. Bio je toliko dobar taj ad, znači video je bio brutalan, ja sam otišao dalje i uh, na kraju sam kupio. Evo sad ću vam pokazat. Znači, ovo je bio neki, uh, neki kao da kažem TikTok kurs, ono kako kreirati viralne videe. I uglavnom, ovaj video je jako dobar, sad vjerojatno ne čujete sound. A, čujete samog mikrofona sound, ali ja ću ga mutat. I okej, okay, video je stvarno brutalan, znači prodajni video je toliko, toliko dobar ja sam se oduševio Malo sam tu pročitao sve to Evo tu mi nešto nude e, Pročitao sam to, taj dečko je radio sa nekakvim poznatim brendovima e, Video je odlično napravljen Radio je i za Nike I ne znam ja šta Ja sam tu malo vidio da ima testimonijale e, Vidio sam koje sve lekcije ima u, u tom svom digitalnom proizvodu Odnosno kursu I došli smo do ponude Ja vidim cijenu 60 dolara Reko, sve ovo gore dobijem za 60 dolara Našao ono, može i kupio sam na licu mjesta Znači sve mu je bilo odrađeno kako treba Znači cijeli taj funnel mu je bio odrađen kako treba Od Facebook ads-a pa nadalje Ali recimo da sam ja naletio na Facebook ads na njegov video Došao tu na landing i tu vidio hiljadu eura Nema šanse, ne bi mu dao toliko para Tako da po meni je tu sve bilo odrađeno kako treba Imate tu link gore tako da možete si screenshotati ili nešto pa analizirati kasnije I uh, ovo je odličan funnel ako imate warm traffic, ako imate neki svoj personal brand ili community. Recimo, vi mene dugo pratite i vi mene pratite na Instagramu. Nekad je dovoljno da ja samo dođem na Instagram story, stavim link svog nekog kursa, na primjer, i vi ćete kupiti. Jer me pratite, vjerujete mi, znate da znam puno o marketingu i biznisu. Tako da, ali za neke, druge stvari, to, za neke druge stvari to nije dobar funnel. E, kažem, kad su neki skuplji proizvodi u pitanju, potrebno je malo drugčije prilagoditi tu strategiju. Doći ću kasnije do toga. I još jedan napomena uz put. E, jako je bitno kakav je trafik. Ako je warm trafik koji je upoznat s vama, tada je nekad moguće i direktno prodati i proizvod koji je jako, jako skup. I to sam stavio ima na gađi, ako svi vjerojatno već znate. Tipa ima na svi znaju i... Iman N nekad je dovoljno da on samo u opis svog videa stavi link i ljudi će kupovati onaj njegov najskuplji kurs. Jel razumijete? Ali recimo da ovo što radi ima ne radi neko koji je potpuno nepoznat i radi istu vrstu digitalnog proizvoda. Jel vi stvarno mislite da će neko usred bijela dana preko Facebook eca naletiti na reklamu i iskeširat hiljadu, hiljadu i pol eura? Ne. Znači tako direktno ne. Znači tad je potrebna malo drugčija strategija. Doći ću do toga kasnije. greška koju početnici vole raditi. Znači, odu na Facebook Ads, naprave kampanju za Ameriku, na primjer, koja je najskuplja, kampanja za cold traffic, znači za ljude koji ih nikad nisu prethodno vidjeli, naprave neki landing page, dignu neki digitalni proizvod koji su napisali sa chat gpt za 10 minuta, stave cijenu 100, 200, 300, 500 dolara, ponuda je sranje, kopije sranje, cijeli sajt izgleda kao skem, nema vida na vrhu, sve naopako, puste to i onda kažu, obrote brate, mi Facebook, jed sve pare, nisam ništa zaradio. Pa no shit Sherlock, naravno da nije. Potrebno je malo eh, profesionalnije i ozbiljnije raditi stvari u toj situaciji potrebno je prilagoditi strategiju za prodaju svog digitalnog proizvoda ovisno o situaciji u kojoj se nalazite. Neke stvari se moraju prodavati na malo drugačiji način. Ako mislite da ćete napraviti digitalni proizvod, staviti cijenu od 500 dolara, pustiti kampanju na 5 dolara dnevno i uzimati par prodaja dnevno, ne. Znači, kogod vam je rekao da je to moguće, sere. Znači, no fucking way. Možda nekad prije se nešto moglo kombinirati, ali danas na ovom stanju tržišta nema šanse. Tako da ako god vam to kaže, molja vas. Idemo na drugi način za prodaju, to je takozvani lead magnet. Za vas koji ne znate šta je lead magnet zapravo, lead magnet je nešto što date ljudima, a oni vam zauzvrat daju svoje tipa ime, prezime i email, adresu. I pokazat ću vam naravno i primjere kako to zapravo funkcionira? Mogao bi, bi zapravo odmah ići na primjer da vam bolje objasnim. Ja sam bio jedan dan na Instagramu i meni je izletio ovaj lead magnet od nekog poker playera koji mi daje neki besplatni ebook za nekakvu, ne znam, za poker mindset, strategiju, nešto za igranje pokera. I ja kad otvorim taj njegov sajt, iskoči ovo. Znači on mene traži moje ime i email adresu. I ja sad tu stisnem subscribe i znate šta se onda dogodi taj fil ima softver koji meni automatski pošalje njegov e-book na e-mail. Znači ja besplatno dobijem taj e-book. E I onda kad on meni da taj e-book, on šta napravi? Moj, moj kontakt, inform, moje kontakt informacije, ime, e-mail adresa, završa na njegove listi, na nekom softveru za e-mail marketing i on meni onda naknadno šalje neke e-mailove i zapravo cilj kroz te e-mailove je da a, mi da još neku dodatnu vrijednost, e, da me zapravo da me pošalje na neki svoj proizvod koji zapravo košta. I lead magnet vam tako ukratko radi. Vi date ljudima nešto besplatno sa ciljem da se svidite tim ljudima, date im vrijednost i postepeno ih pošaljete na neki svoj plaćeni proizvod koji košta. Na ja vama dam free e-book za marketing nešto, top 5 trikova kako optimizirati uh, stranicu gdje prodajete digitalni proizvod i vi to preuzmete, ja vas ubacim u software, imam automatizirane mailove koji dolaze i onda ja vas postepeno automatski zagrijavam sa tim mailovima i na kraju vas pošaljem na neki svoj kurs za, na primjer, prodaju digitalnih proizvoda gdje je sve pokriveno, znači sve živo, tako vam to funkcionira. I kad god vam neko daje svoj free ebook, free ebook, free pdf, free guide, free checklist, nešto na tu foru, znajte da je uvijek nešto iza toga. Znači ne daju vam tek tako free ebook, nego imaju neki cilj. Tako da eto, sad ste i to naučili ako niste znali do sada. Evo vam primjer kako bi to kod ovog fila funkcioniralo, ovaj, on ima taj brand za poker. Znači, on vrti reklame preko Facebook Ads-a, da taj svoj lead magnet, znači taj svoj neki e-book za poker mindset, završi informacije od osobe koja preuzme završena e-mail listi, on ubaci to u neku sekvencu, znači neki automatizirani mailovi koje on se tapira u naprijed. Naprimjer, on ima sedam mailova i vaše informacije kad završe na toj listi, on vas ubaci u tu sekvencu i tipa ne znam, prvi mail ide za dva dana, drugi mail ide za četiri dana i tako on to sve se tapira u softveru i to automatski ide. Tako vam to funkcionira. Cilj je da vas zagrijava još kroz mailove i daje vam dodatnu vrijednost i onda vas pošalje na neki svoj plaćani proizvod. Evo vam primjer kako bi to funkcioniralo za ovaj njegov lead magnet, ja sam ovo nešto na pamet izmislio. Primjer za Poker Mindset Strategy, to je ovaj tu e odnosno lead magnet. Nakon sedam poslanih e-mailova u svojoj sekvenciji, predstavite ljudima poker kurs kao sljedeći korak kojim je potreban da postanu profesionalci u pokeru. U tih sedam dana ste kroz svoje e-mailove izgradili povjerenje sa njima, dali im puno informacija, savjeta i vrijednosti. Ljudi se osjećaju kao da vam mogu vjerovati i šanse su puno veće da kupe vaš skuplji poker kurs nego da ste im ga prikazali Direktno ovako Naprimjer, recimo da ja nisam dobio ovaj lead magnet Nego da sam dobio direktno reklamu Za njegov poker kurs koji košta 500 dolara Znači, nema šanse da bi ja to kupio Ali, kroz lead magnet Se nekako ljudima uvučete pod kožu na neki način, date im vrijednost, zagrijete ih više i onda im tek ponudite. I ljudi se nekad znaju osjećati kao da vam duguju nešto. Vi ste im dali jako puno toga besplatno, jako puno vrijednosti, naučili ih nešto novo i oni se osjećaju kao da vam duguju nešto. Tako da, sa drugčim mindsetom onda gledaju na vaš plaćeni proizvod nego da ste im ga direktno pokazali bez da ste im dali vrijednost. Idemo na treći način, to je webinar. Webinari su vrh, čak ću snimiti jedan poseban video za webinare. Šta su vam zapravo webinari? To su vam kao neki online seminari uh, koji su ono na Zoomu ili tako negdje. Ima i par nekih drugih softvera za webinare. Uh, webinar funkcionira na način da neko ima neki trafik ili preko svog nekog brenda, tipa ja na, na Instagramu, ili neko vrti reklame, na primjer, uh, trafiku koji ga ne zna, odnosno ljudima ko, koji ga ne znaju, i šalje ljude na webinar. Webinari su odlični za skuplje digitalne proizvode i coaching programe kada je cijena, na primjer, od 500 do 1000 eura i više, jer šta je fora ljudi sa webinarima? Webinari su jako dugački u prosjeku, znači od sat vremena do dva sata negdje. I vi zapravo kroz tih sat do dva izgradite odnos sa osobom koja gleda, date im puno vrijednosti kroz taj webinar, riješite im sve prepreke koje imaju u glavi i onda im ponudite neko rješenje. To vam funkcionira na ovaj način. Vjerojatno ste vidjeli ovoga australca već negdje. Ovaj australac vrti reklame na internetu i šalje vas na besplatni trening. Kao besplatni trening vam je taj webinar. Vi dođete na ovaj page i to vam ovako izgleda. I tu odete e, da se registrate na webinar koji je 100% besplatan. Odaberete datum, termin i sve ostalo. Ja sam tu nešto ispunio bez veze. I šta se onda dogodi? Evo tu sam dao i primjer tog fanula. Znači, on ima Facebook ad neki. On vas pošalje na free training, taj kao webinar. E, I onda se dogodi da odete na ovaj e, Page, kao da ste se registrirali na webinar i tu se onda događa taj webinar. Fora sa webinarom je, njegov webinar se zove četiri koraka da e, zaradite novac u 2024. bez iskustva ili troškova pokretanja, znači startup costs. On kroz tu prezentaciju, on je nju savršeno strukturirao da vam on pokaže četiri načina i među ta četiri načina će biti jedan njegov način za koji on ima edukaciju. I onda on vama zapravo predstavi tu taj biznis model kao najbolji i na kraju webinara vam ponudi plaćenu edukaciju koja košta 1000 do 2000 eura. I to vam je fora sa webinarima. Webinari nisu obične prezentacije koje nemaju smisla, znači to nije freestyle neki. To je baš pažljivo strukturirana prezentacija. Webinari su pažljivo strukturirani da gledatelju daju vrijednost, korisne informacije i odgovore na sva moguća pitanja koja ima u glavi. On je dobro istražio svoj odijens i ljude koji inače dolaze na te webinare. I on zna koje oni prepreke imaju. I on sve te prepreke njima riješi kroz webinar. Zato kažem, to je pažljivo strukturirana prezentacija i fora je da zagrije ljude... E, fora da zagrije ljude kroz webinar, da na kraju kad im predstavi tu posebnu ponudu koja je sada dostupna, da ljudi budu u jebote, ovo se stvarno čini dobro, mogu bi ovo kupiti. I to vam je, tako vam funkcioniraju webinari. Dobar webinar se mjeri po tome koliko je gledatelja pretvorio u kupce na kraju. Ako njemu bude 500 ljudi na webinaru i niko ne kupi na kraju, to onda očito nije bio dobar webinar, jer nije dobro obradio ljude. Zato ti ljudi koji rade webinare često testiraju razne varijante webinara, razne slajdove, snimaju cijeli webinar iz početka. Uglavnom, ima tu jako puno testiranja i kombinacija, ali jednom kad napravite dobar webinar, on vam jako dugo može raditi jako puno para. Ako hoćete da snim video za webinare, pišite mi još dolje. Četvrti način za prodaj digitalnih proizvoda je challenge odnosno izazov. E, to vam je slično zapravo kao webinar, ali je podijeljeno u više dana. Najčešće se radi u Facebook grupama i cilje ljudima dati besplatnu vrijednost kroz par dana i pomoći im maksimalno pa im ponuditi dodatno rješenje koje košta. To bi, evo, to, to bi vam bio primjer, na e, primjer, trodnevni biznis preokret challenge u Facebook grupi. Ovo je Dejan Savić, jedan od e, biznismena i marketera sa Balkana. Dejan je imao foru taj neki trodnevni challenge u Facebook grupi, tipa tri dana je imao u grupi po sati pol vremena live i onda na kraju tog trećeg dana pretpostavljam da je ljudima ponudio neku od svojih edukacija, a on ima jako puno edukacija, tako da tako vam funkcionira izazov. Izazov je, kažem, kao webinar, samo je podijeljen u više dana i najčešće ih viđam u Facebook grupama izazovi su odlični ako imate personal brand i community. Evo vam primjer jednog challenge koji sam ja smislio za ovaj video. Five day digital product challenge, to bi bio kao neki challenge za prodaju digitalnih proizvoda. Ja bih ga, na primjer, podijelio u, ajmo reći, 5 dana. I ovo bi bili po danima. Dan 1, 2, 3, 4, 5. Svaki dan se radi nešto. Znači, ono, daje se vrijednost. I nakon 5 dana ponudimo ljudima napredni kur za digitalne proizvode koji sadrži sve ostalo što je najbitnije da se prodaje uspješno i profitabilno. Vi zapravo njima date dosta vrijednosti kroz ovo, ali sve to vezano za, na primjer, digitalne proizvode je još veće i onda im ponudite taj ostatak koji im fali. Također, petodnevni izazov se može zapakirati u obliku lead magneta. Vi, na primjer, možete uzeti ovih pet videa, odnosno pet tih lekcija koje ste odradili, zapakirati u neki free kurs za digitalne proizvode i također u tom kursu na kraju petog videa ljudima kažete ako hoćete napredni kurs za digitalne proizvode, odite na link taj taj i kupite ga. Peti način za prodaju digitalnih proizvoda, kviz. Ljudi, prije nego što krenemo na kviz, koji je jako, jako zanimljiv, e, opalite subscribe ispod videa. Vidio sam da je samo 30% vas subscribano, ostatak nije, tako da ljudi, dajem toliko vrijednosti. Stvarno, evo, mislim da je zaslužen jedan subscribe, tako da opalite ispod. Idemo na kviz. E sad, koja je fora sa kvizom? Kviz služi da, kako biste ljudi osjećali posebno jer vam daju odgovore na osnovu svo, svoje specifične situacije. Nakon što vam daju odgovore, vjeruju da, ćete dobi, vjeruju da će dobiti najbolje rješenje za svoj specifični problem i životnu situaciju. Pokazat ću vam i primjere kvizova tako da ne brinite. Ljudi vam više vjeruju nakon što vam daju puno odgovora i detalja o sebi. Kviz vam služi da ostvarite neki oblik konekcije s njima prije nego im ponudite plaćeno rješenje. Gledajte sad ovo. Svi vjerojatno znate za Imana Gađija, kojeg sam već sto puta spomenuo, i Iman sad ima tu neku svoju edukaciju, taj digital launch, pet to je kao neka grupa sa edukacijama, nebitno. I u zadnje vrijeme sam primijetio da je Iman počeo testirati neke nove fanale za prodaju svoje edukacije, i jedna od njih je kviz. Evo, to je primjer tog kviza, ali da stvar bude još bolja, ja ću sad vama otvoriti taj kviz, čisto da vidite na svoje oči kako to zapravo izgleda. Fora sa kvizovima, vi ovo možete raditi u bilo kojoj niši. Znači u bilo kojoj. Evo, ne radi za e, ovu edukaciju kako rad na internetu. I vi sad tu dajete odgovore o sebi. Naprimjer, ja sam muško, e, imam između, e, na primjer, 18 i 21, e, kako bi opisao svoju trenutnu financijsku situaciju. Kažem nešto, e, nešto, sad odabirem stvari random da ne gubimo vrijeme. Šta sam radio, šta bih tio, koliko vremena imam, znači jako puno pitanja i onda se ljudi misle, ujebote kao pa on mene pita stvarno jako puno specifičnih pitanja o mojoj situaciji, sigurno će mi dati najbolje rješenje za to. I tako vam to funkcionira. I sad sam ja tu dao dosta odgovora i sad kao kažem nastavi i preporuči mi nešto što je najbolje za mene. I gledajte sad. Sad on tu nešto kao analizira, kalkulira nešto za mene. I ovo je sad kao moj neki internet e, profil, koliki ja potencijal imam da uspijem ovo ono, znači sve je napravljeno marketinjski da vas obradi i odem ode sad na kontiniju i sad koliko ja želim raditi, koliko ja para želim i on je meni sad tu dao moj personalizirani plan i sad idemo dalje i ovo sam kao ja prije, ovo ću ja biti nakon toga i najbolji skill, znači najbolja vještina na osnovu mojih odgovora koje sam ja dao u ovom kvizu je copywriting i sad on tu meni nešto priča o copywritingu, e, primjer Svaka kompanija treba prodavati da bi preživjela. Znači ono, obrađuje vas da je copywriting bitan i prodaja. I sad tu neki testimonijali i tako dalje. I on meni nudi pen to profit, to je edukacija za copywriting u njegovoj edukaciji. I sad dodamo tu. I sad ja na primjer želim ući u tu edukaciju. I tu sam dobio ponudu, godišnji plan, 22,5 dolara mjesečno. I sad ja kao to odem kupit i sad me prebaci na checkout. I sad si neko misli, pa brate, dao sam mu toliko odgovora za svoju situaciju, copywriting je sigurno najbolja stvar za mene. Za to vam služe kvizovi. Kvizovi vam se koriste često u fitnessu, health industriji, za suplemente, ma svašta, stvarno. Ali jedan od najboljih načina za prodaj digitalnih proizvoda. Evo tu imamo još jedan kviz u fitnessu, sad ćete ga vidjeti. I sad ne znam, vi sad tu dajete svakakve razne odgovore, s čim imate problem, na čemu bi htjeli poradit, i sad šta jedete, šta ne jedete, i onda vam na kraju izbaci neki program za fitness. Sada ne idem u detalje, razumijete kako to funkcionira. I sad neko bi, sad bi vam neki gur rekao, ma brate, samo šalje ljude sa Facebook ads i to je najbolje. Sad kad ste vidjeli ovaj video, jel vidite koliko još načina ima da pretvorite osobu u kupca vašeg digitalnog proizvoda? I ne može vam onda neki guru pričat Da postoji jedan način Uz ove načine koje sam ja vama spomenuo Ima još sto drugih načina Tako da morate razmišljati izvan kutije I prilagoditi strategiju ovisno o tome Šta planirate prodavat Da li je to nešto skuplje, jeftinije kojoj publici Ima tu jako, jako puno faktora Da, evo vam još jedan primjer e, To sam vidio isto sa kvizovima e, Neki ne šalju odma ljude na proizvod Na plaćani proizvod Nego nakon kviza vam daju free ebook ili nešto i onda vas ubace na e-mail listu i onda vas zagrijavaju ono kako sam rekao i tek onda na mailovima vam ponude plaćani proizvod. Testirajte različite varijante, isprobavajte stvari, razmišljajte izvan kutije, tako se radi marketing kao pro. E da ljudi, jedno pitanje za vas. Jel vas zanima koji, koji youtuberi i edukatori za marketing su trenutno najbolji na svijetu i od kojih najviše učim o svim ovim stvarima o kojima vam govorim? Ako želite listu tih youtubera, meni najdražih, zapratite me na Instagramu i pošaljite mi riječ edukacija u DM, potpuno besplatno ću vam poslati listu najboljih youtubera uh, i edukatora za marketing trenutno. Znači naj, naj, najbolji. Bez bullshitera, fej gurua -e i ostalih, znači najbolja lista ikad. Još dvije stvari. Opalite subscribe ako već niste, komentirajte mi ispod kako vam se svidio ovaj video i to je to ljudi. Ćao!